A prvo računalo si dobila sa 27 godina. Jednostavno, nekakav se svić dogodio. Okrenula sam se prema tehnologiji. Stala si haker umeđu vremenu. Kako u životu možemo poboljšati stvari? Sad smo došli do vrhunca i najbitnijeg dijela. Čekam cijelo vrijeme da zapravo ispričamo što ste to veliko napravili. Što zapravo aplikacija jest i po čemu je ona specifična? Prva bankarska aplikacija u Hrvatskoj koja je omogućila. I dobili ste i nagradu za nju. Koliko je važno znati prihvatiti kritiku? I koliko nam je zapravo kritika dobro došla u našim životima? Imala sam jako teške trenutke gdje su one doslovno plakale da mi smo žene moćne, što god da uzmemo možemo napraviti vrhunski posao i naravno kada jedna drugu podržavamo. Kad je žena dobra duša koja je ostvarena potpuno, njoj je samo bitno da prenese dalje to svoju i znanje i dobrotu. Kada pogledamo unazad svoj život, svatko od nas, mi smo ostvarili 90% stvari koje smo pomislili da ćemo ostvariti ili da želimo ostvariti. Nažalost, često se ljudi samo fokusiraju na ono što nisu ostvarili pa oko toga radi cijelu priču.